izvan mreže. U redu. Završimo s ovim, hoćemo? Izgubili smo vezu s osiguranjem područja. Ponovo uspostavi središnji signal. Dolazi ionska oluja. Povremeni prekidi komunikacije su očekivani. Usklađena komunikacija je obavezna. Udvostručimo osiguranje. Očitani pokreti. U zaklon. Ako imaš posljednje riječi, sada je vrijeme da ih kažeš. Pričekaj. Ovdje Walter. Pod teškom smo neprijateljskom paljbom. Što se tamo događa? Halo? Halo? Brojnost nam se smanjuje. Neka mi netko odgovori. Brojnost nam se smanjuje. Želim potpuni izvještaj sada. Halo? Ima li koga? Želim izvještaj. Neka mi se netko javi. Što sada? Idioti što samo stojite! Upucajte ga! Znaš, Strikeru, nikada nisam shvaćao čemu toliko truda oko jednog malog stickbota. Preopasan si živ. Vempra će morati biti zadovoljna s ovom mrtvim. Hvala. Izgleda da sam ti dužan. Ništa mi nisi dužan. Dobro je vidjeti te, šerife. U sljedećoj epizodi Izvan mreže.